Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM. Kuleri. Dragi slušatelji, u današnjoj emisiji ugošćujemo muzejsku pedagoginju gospođu Ljiljanu Marić, a tema je nova izložba Gradskog muzeja Požega pod nazivom Kruh nebeski. Dobar dan. Dobar dan vama i svim slušateljima. Evo, radi se o jednoj izuzetno zanimljivoj izložbi. Ovdje smo u muzeju, malo smo pogledali sve što ste odlučili pokazati Požežanima, a vi nam recite malo detaljnije. Pa ovako, na prvi pogled čini se da o molitvenicima nema se šta puno reći i kazati, međutim, evo, svatko tko uđe na ovu izložbu može vidjeti zapravo naići na niz zanimljivosti kada je u pitanju, znači, ova muzejska građa. Pored mene, autorica ove izložbe je i Dijana Klarić iz Gradske knjižnice Požega. Ona je dala taj poticaj za izložbu. Naime, prije 4 godine ona je počela obrađivati i našu knjižnu građu, s obzirom da mi nemamo knjižničara, i onda je naišla na niz zanimljivih knjiga, među ostalim i na molitvenike, i rekla je, pa mogli bi mi napraviti o ovome izložbu. I tako je krenula ovdje ta ideja i počelo se sa tom realizacijom. Ovdje na izložbi možemo vidjeti 94 primjerka molitvenika. To nisu sve molitvenici iz našega fundusa. Recimo, 1/3 je molitvenika oni koji su nama posudili ili poklonili naši sugrađani. Mi smo njih prije prilike pola godine pozvali na tu suradnju, tako da su i oni stvarali ovu izložbu. Osim molitvenika, ovdje po prvi puta izloženo, evo, nešto jedinstveno u Hrvatskoj, a to je najstarija krunica za sada koja je pronađena na tlu Hrvatske, a pronađena je prošle godine na Rudini tijekom arheoloških istraživanja. Ona je na prijelazu iz 14. u 15. stoljeće. Evo, kako to znamo, zato što je ona pronađena uz zemlje ostatke jedne starije ženske osobe, a uz nje je pronađena i olovna bula pape Bonifacija IX. iz 1397. godine, koji je on dao Margareti Podvrški. Podvrški su inače bili patroni samostana na Rudini i, znači, po tome mi možemo poprilično odrediti vrijeme, znači, iz kojeg vremena je ta krunica. Ona je izvorno imala 150 zrna, a pronađeno je 139 zrna, koje su napravljene od kosti. Možemo reći da je ta krunica pripadala siromašnijem puku, jer obično oni bogati imali su krunice koje su izrađene, znači, od nekih plemenitih materijala, dragulja i tako dalje, a ovi siromašniji izrađivali su se krunice, znači, od drveta, kosti ili staklene smole. Zašto 150? Zato što u to vrijeme, zapravo, to je, možemo reći, preteča današnje krunice kakve mi znamo. U to vrijeme krunice su imali 150 zrna, jer su zapravo predstavljale 150 psalama koje su redovnici trebali izmoliti. Kako je među njima bilo dosta nepismenih i nisu mogli, jel, te molitve čitati, onda su oni zapravo umjesto tih psalama izmolili 150 očenaša u danu. Tako da, uglavnom, takva vrsta krunice pripadala je redovnicima, ali, kažem, i pojedini laici su koristili to, i ta krunica se zvala zapravo Pater Noster Brojanica. Pater Noster znači očenaš na latinskome. I ono još što je zanimljivo, ja sam to kad je bilo predstavljanje izložbe i rekla, ako ljudi misle da ovdje u muzeju neće pronaći onoj o kojoj se najviše priča, koroni, zapravo da se varaju. Naime, jer upravo je korona latinski naziv za krunicu. Evo, možemo reći da nam Rudine neprestano priređuju nekakva iznenađenja, bez obzira koliko se istraživalo oko njih, a u sljedećim minutama doznaćemo nešto više o samim molitvenicima. Kuleri. Vraćamo se natrag u emisiju. Naša gošća je muzejska pedagoginja gospođa Ljiljana Marić. Govorimo o vrlo zanimljivoj izložbi u Gradskom muzeju Požega pod nazivom Kruh nebeski, koju možete ovih dana pogledati. Ovdje ima i jedna jako stara Biblija.
Tako ovdje ima zapravo prvo cjelovito izdanje Biblije na hrvatskom jeziku iz 1831. godine i onda možda ono što naši slušatelji ne znaju, ali da je ta Biblija vezana isto za naš kraj. Jedan od onih koji je radio na toj Bibliji je bio naš zavičajnik fra Grgur Čevapović, koji je, znači, možemo reći, bio predzadnji u nizu, jer jedni su započeli, znači, rad na toj Bibliji na prijevodu, on je bio jedan od tih koji nastavio, ali nije završio jer je prije toga umro, tako da evo i ta Biblija za koju na prvi tren možemo pomisliti pa kakve veze ima sa nama, međutim evo ima. Osim prvog cjelovitog izdanja Biblije, može se ovdje pogledati najstariji molitvenik iz naše muzejske knjižnice, a on je iz 1681. godine i na francuskom je jeziku pisan. Zanimljivo je da ovdje možemo susresti molitvenike koji su pisani, znači, na francuskom, na talijanskom, na slovenskom, na njemačkom, na češkom, na ruskom, na staroslavenskom, na latinskom i na srpskom. Te čak 4 pisma ovdje susrećemo, znači gotica, latinica, bosančica i ćirilica. Osim, znači, ovog najstarijeg molitvenika, ima dosta izdanja iz 18. stoljeća, iz 19. i naravno iz 20. stoljeća. Posebno zanimljiv molitvenik je iz 1769. godine koji je pripadao grofu Antunu Jankoviću Daruvarskome. Naime, on je taj molitvenik koristio ne samo on, nego i mnogi naši sugrađani, da u njega opisuje najvažnije događaje iz svoje obitelji. Tako je on na latinskom jeziku napisao kada se zaručio, kada se vjenčao, kada mu se koje dijete rodilo, u koje doba dana je to bilo ili noći, kada je kršten, koga je krstio, tko mu je bio kum i kada je umrlo. I tako, evo, preko toga molitvenika mi smo saznali genealogiju jedne važne obitelji za naš kraj. Izloženo je, čak imamo i neka uvećanja tih molitvenika sa tim rukopisnim bilješkama, tako i jedan zanimljiv molitvenik iz 1818. od Jurija Muliha, duhovne Mervice, inače jednog isto našeg zavičajnika. To inače izdanje je jedinstveno po tome što ga jedino mi u Hrvatskoj imamo i njegov vlasnik je u tom molitveniku zapisao zapravo koliko je platio duhan, lulu, gaće, svitnjak i ostale neke potrepštine, koliko je kome posudio novac. Isto, znači, zanimljivi su to povijesni podaci. Ovdje se nalaze i molitvenici naših zavičajnika, prije svega jednog od najvažnijih i najznačajnijih, a to je Antuna Kanižlića, čak njegova 3 ovdje molitvenika imamo. Međutim, jedan jako, jako zanimljiv rukom pisani molitvenik iz 1779. godine koji je pronađen u jednoj, znači, požeškoj kući, pisan je, znači, goticom na njemačkom jeziku. Međutim, tu su i druga izdanja, Požeška, kao što je Pobožnost svetome vidu, zatim Majka Božja Kutjevačka, zatim izdanje Naputak za ministrante i Sveta misa, koji su također izdani u Požegi. Poseban dio izložbe posvećen je Ivi Čakaliću, jednom od najznačajnijih etnografa Hrvatske, koji je rukom pisao molitve, zapisivao one koje je čuo ili prepisivao iz nekih molitvenika, kako bi i drugima mogao dijeliti. On je baš ono, kako bi se reklo, bio jedan vrlo i pobožan čovjek koji je nastojao širiti te pobožnosti i te molitvenike. On je, ne samo što je lijepim rukopisom prepisivao, nego ih je i ukrašavao različitim slikama koje sam radio, a ovdje možemo vidjeti njegov poklonac rukom rađeni, te zidnu tapetu oltara Svetoga Blaža iz Bešinaca koje je on izradio. Vraćamo se natrag u emisiju, razgovaramo sa muzejskom pedagoginjom gospođom Ljiljanom Marić o izuzetno zanimljivoj izložbi Kruh nebeski. Gospođo Marić, rekli ste, u molitvenicima su zaista ljudi pisali svašta na te prazne stranice i oni su svjedoci tog nekog vremena. Ovdje, međutim, još meni palo u oči oni molitvenici koji su onako posebno gravirani, imaju posebne korice. Pa riječ je o molitvenicima nakladnika Steinbrennera, jednom njemačkom
njemačkog nakladnika koji je krajem 19. stoljeća zapravo počeo izdavati kalendare koji su u to vrijeme bili vrlo popularni i onda je s vremenom počeo se baviti i izdavanje molitvenika i onda je zapravo uvidio da bi bilo dobro da korice tih molitvenika se posebno ukrase i onda je on zapravo u svijetu postao poznat po tim lijepo ukrašenim molitvenicima koje se nije mogao svako priuštiti. I znači kad je netko vidio da netko drži takav jedan molitvenik, već je mogao po tome odrediti da ta osoba pripada recimo bogatijem sloju stanovništva, tako da su molitvenici zapravo služili i kao nekakav pokazivač statusa. I mi često na fotografijama s kraja 19. početka 20. stoljeća nailazimo na fotografije na kojima žene drže molitvenike kako bi pokazale da one taj predmet imaju i da je taj molitvenik i skupocjen. Tako da evo imamo baš jednu fotografiju, tri žene iz Tržemana, znači od njih tri evo dvije drže u ruci, pa imamo čak i svatovske fotografije iz toga vremena gdje pojedine žene drže te molitvenike onako pokazano, znači da se vidi naprijed korice kako one lijepo izgledaju. Dakle, žene su molitvenike u to doba koristile kao nekakav modni dodatak i statusni simbol, kao što danas recimo žene koriste nekakve druge odjevne predmete. Pa upravo tako, znači umjesto nekakve torbice, danas po torbici već netko se može vidjeti kojem statusu pripada, a tad su žene znači nosile molitvenike i često su zapravo onako i držale kao u ruku su prvo stavile maramicu, onda molitvenik, da bi se on što bolje očuvao, da znači ne bi možda od toga znoja se uništio. Tako da ovdje imamo izloženu jednu maramicu u kojoj su se zamatali evo takvi molitvenici. Ja bih ovdje htjela ukazati još na nešto, a to je na molitvenike iz obitelji Kempf, jer obitelj Kempf je ta koja je, znači Julije Kempf, osnivač muzeja, obitelj koja je nama jako puno toga donirala, puno predmeta, a između ostaloga znači i molitvenike. U jednom baš nailazimo i na zanimljive dodatke, kao što je jedna sveta sličica svetoga Josipa koji drži Isusa, a pozadi jedna uspomena od Branimira Kempfa koji je 44. završio na logoru u Mjačima i zapravo ta uspomena vezana je upravo kad se on nalazi u tome logoru i jedna potvrda iz 41. da se neko iz te obitelji, a vjerojatno mi pretpostavljamo Branimir Kempf, ispovjedio kod Isusovaca u Zagrebu. Znači u molitvenicima najčešće zapravo nailazimo na svete sličice, pa smo mi zato ovdje izložili to uglavnom one koji nas podsjećaju na razne događaje iz Požeštine. Kada je tko imao mladu misu, zlatnu misu, kada je bio euharistijski kongres ili nekakav drugi događaj uz neku župu. Ja bih se na kraju još vratila zapravo na molitvenik Kruh nebeski po kojem je ova izložba i dobila ime. Zašto po Kruhu nebeskom, zašto po tom molitveniku? Zato što je to molitvenik koji je doživio najviše izdanja, čak 46. A prvo je iz 1909. godine kojeg mi ovdje imamo prikazanog na izložbi. Osim toga, mi smo taj molitvenik skenirali i znači njega se na računalu može svatko listati i pogledati šta u njemu ima. Na primjer, 1921. izdanje izišlo čak 200.000 primjeraka. A zanimljivo da nakon Drugog svjetskog rata je on čak izdavan i u Beogradu. I znači molitvenici ovdje ne sadrže samo molitve, kao što mi danas ono, uglavnom molitvenici su ti koji imaju samo molitve. Nekad su molitvenici imali i druge sadržaje, na primjer evo Kanišlićev molitvenik donosi jako puno povijesnih podataka, poučnih podataka, jer je to molitvenik koji izišao nakon što su Osmanlije istjerane iz ovoga kraja. Onda imamo ja zanimljiv podočasnički molitvenik koji izišao za vrijeme Drugog svjetskog rata, znači u vrijeme Nezavisne države Hrvatske, koji sadrži niz medicinskih uputa. Šta uzeti kada boli glava, kad imate migrenu, kad imate mučninu, ako imate kurje oko, dobili ste upalu pluća ili neku drugu, znači bolest, šta staviti u putnu torbu ako idete na hodočašće. U svakom slučaju, ovom bi se moglo jako puno pričati. Mi smo nažalost došli do kraja emisije. Gospođo Marić, zahvaljujem na razgovoru. Jedino mi još preostaje pozvati Požežane da dođu i pogledaju ovu izuzetno vrijednu izložbu. Od kojeg do kojeg datuma? Pa evo, izložba je otvorena do 31. listopada, tako da još ima evo vremena. Svakodnevno smo znači otvoreni od 10 do 12, a ponedjeljkom i srijedom od 18 do 20 sati. Gospođo Marić, zahvaljujem na razgovor. Hvala i vama i vašim slušateljima. Kuleri, kulturni mozaik na Laganim FM. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.